Uviđaj koji su cijeli dan vršili pripadnici sektora kriminalističke policije MUP-a Unsko-sanskog kantona i dežurni tužilac završen je prije nekih sat vremena. Ono što smo mi mogli saznati na mjestu događaja jeste da se ovaj strašan zločin dogodio u noći sa četvrtka na petak. Međutim, tijela su pronađena tek jutros kada je obavještena i policija. U nastavku poslušajmo izjavu portparola policije Unsko-sanskog kantona Ale Šiljedića. Jutro su 9 sati. Policijska stanica Velika Kladuša zaprimila je prijavu da je u mjestu Šumatac u porodičnoj kući su pronađena beživotna tijela dvije osobe. Radi se o muškoj i ženskoj osobi starije životne dobi. Izlaskom na lice mjesta pripadnici policije su potvrdili navode prijave, a ubrzo nakon toga je formirana i uviđena ekipa iz sektora kriminalističke policije. Postoji osnov sumnje da se u ovom dijelu radi o nasilnoj smrti, odnosno o počinjenju krivičnog djela. Tako da u ovom trenutku ne možemo dati više informacija o svim detaljima, naravno nakon završetka uviđaja i eventualnog lišenja slobode lica koja su počinila ovog djela, moći ćemo dati nešto više informacija tokom današnjeg dana. Haris, ti si cijeli dan u mjestu Šumatac, razgovarao si sa mještanima, šta oni kažu, da li su se ranije dešavali možda slični slučajevi? Ni najstariji mještani naselja Šumatac sa kojima sam danas razgovarao ne pamte ovakav zločin. Tijela su pronašli članovi porodice koji su posljednji put bračni par Đogić vidjeli u četvrtak poslije podne, a evo i njihovih izjava. Ja ošao gore, a brat je ujutru ustoji, zove, ne javlja se. I on dođe tu sam, u kokuće, zvoni prvo, kaže, ne javlja se. U kokuće onda nađe tu lopatu krvavu, neku tamo lopatu. Pred vratima je bila krv i neki šeref cigar krvavi. I onda on zove Brajku Šuru, toga moga brata. On svaki dan dolazio tu, donosio im mlijeko. Bio je to Haris Domaze tuživo iz Bihaća o slučaju koji je nažalost potresao cijelu zemlju.